Dvije momčadi koje su u posljednjih četiri kola u pozitivnom nizu odigrale su dobru utakmicu u ovom 11. kolu druge Hrvatske nogometne lige. Hrvatski dragovoljac i Novigrad pod vodstvom mladih stručnjaka izgledaju kompaktno i vidi se njihov rukopis. Prije početka susreta svi nazočni odali su počast jednom od najvećih hrvatskih nogometnih sudaca Valteru Šumiću koji nas je napustio, a sudačka četvorka upozorila je na nasilje koje ne smijemo tolerirati. Već na samom početku igra je bila vrlo aktivna s jedne i s druge strane. Prvo su dalekometnim udarcem zaprijetili domaći, a onda i solidna akcija Novigrada koja je lako mogla završiti i u golu. Gol se desio već u 13. minuti. Na jednu spuštenu loptu Majstorović se odlično oslobađa dvojice obrambenih igrača i majstorski pogađa iza golmana Novigrada. Pa gledajte, Majstorović u mom prvom mandatu prije 4 godine kad sam ja tu bio, on je bio dijete 16 godina, mi smo ga priključili. Ja ne znam zašto i di se on izgubio, on je pokazivao elemente jednog talentiranog igrača za puno veću razinu nego što je sad druga liga je. Ja kad sam se vratio, stavio sam ga u momčad i očekivao sam da on to meni, ne meni nego da vrati, da vrati klubu i ekipi, da evo, sa današnjom utakmicom vratio je. Ono što smo naglasili na početku je da hrvatski dragovolja sada izgleda drugačije. Promijenili su dosta toga u igri, opasni su po gol protivnika, ali i čvrsti u obrani. Ključ svega je želja i htjenje koje pokazuju, ali i raznovrsnost momčadi. Tako je u 55. minuti mladi Bruno Sunagić prekrasnim udarcem uzdrmao gredu, a kada smo mislili da je sve gotovo, borbeni Majstorović ponovno pogađa za 2-0. Mislim da je na kraju, kad podvučemo dragovolja zasluženo dobio, zabili su 2 gola, mi smo pokušavali i stvorili smo neke situacije, došli smo se ovdje nadigravati, mislim da smo to i pokazali, da je publika mogla vidjeti da nismo slučajno tu gdje jesmo. Naši ciljevi jesu da se probamo stabilizirati u ovoj drugoj ligi i ovakve utakmice su sastavni dio našeg sazrijevanja. Ja sam na početku sezone rekao da će nama trebati određeni period sazrijevanja i adaptacije na drugu ligu, što smatram da smo čak prošli, ali bit će tu naravno još oscilacija. Dakle, zadnje četiri utakmice prije ove smo jako dobro reagirali i to se odrazilo na tablici sa bodovima. Danas, nažalost, nismo uspjeli bodove osvojiti. Sve čestitke dragovoljcu, mi se moramo okrenuti već sljedećoj utakmici i učiti na ovakvim utakmicama, odnosno na greškama koje smo danas radili. Osim što je težak teren, imali smo i s druge strane jako dobrog protivnika, Novigrad, koji je, ja mogu reći da me jako, nije me ugodno iznenadio, s obzirom da poznam lijepo većinu igraju. Tih igrača, lijepo igraju, posjed lopte možda imaju najbolje u ligi je. I mislim da ova pobjeda ima, osim tu težinu što smo igrali protiv odlične momčadi, i još jednu težinu, gledajte, dobiti dvije utakmice za redom u drugoj ligi, ovo je jaka liga je, ovo je drugi rang natjecanja jedne države, nije lako, a kamoli četiri utakmice, tako da sama činjenica da smo ušli u jednu seriju pobjeda i vratili smo se, hvala Bogu, u život, evo sad ispred nas, malo nas lagodnije očekuje, iako svaka utakmica nosi svoje, mi se okrećemo već prema Šibeniku, večeras ćemo proslaviti to, a već od sutra je priprema za Šibenike.